popraviti stanje po selima, na primjer što se tiče vodoopskrbne cestovne infrastrukture škola po selima. Upravo je došlo, tiče se i direktnih gospodarstva, a i obrazovanja o kojim smo govorili, pa evo ako može kandidat, odnosno našim gledatelju odgovoriti na ovo pitanje. A što se tiče stanja u našim selima, tu smo uistinu trudili se i mislim da smo i uspjeli stvoriti takve uvjete da ljudi danas ostaju se. A mi privodimo kraju što se tiče vodoopskrbe, imamo sad tri mjesne zajednice koje rade na rješavanju tog pitanja i to je praktično u idućoj godini, ja se nadam nekakav kraj što se tiče dovođenja vode u selo. Naravno, tu će uvijek biti potrebe za ulaganje i poboljšavanje, ali uglavnom to pitanje smo skoro riješili. Ja, evo, kao dugogodišnji gradonačelnik, uopće ne osjećam nikakav veliki pritisak da ljudi sa sela traže prostor za gradnju obiteljskih kuća, a jedino što je danas im što kažu mladi su ovi stanovi koji u širokom brijegu se dosta grade i imaju tržište svoje i to je svakako jedna razina standarda i rekao im ponavljam, mi smo stvorili uvjete da mladi ostaju na selu. Naravno, tu ima još posla i potrebe, rješavanje puteva, sortiranje i tako dalje, ali mislim da je to i da s ovim ustanjem da ćemo raditi na tom intenzivno. Jasno. Gospodine Marušiću, što biste vi učinili po pitanju postavljenog pitanja koje smo dobili s Facebooka? Pa, vezano za pitanje tih sela, normalno to je infrastruktura vezana za udaljenje sela, te ceste kroz udaljenje sela i dovođenje pitke vode od ta sela. Ja bih stvari napravio ovako, ja nikad ne bih kao gradonačelnik išao za krpljenje rupa kroz sela prije svakih izbora, mislim da je to samo mlačenje prazne slame. Što ste vi točno? Pa, odredio bih prioritet na sela koja su zapostavljena 20 godina u pogledu asfaltiranja. I dakle, ja bih asfaltirao cijelu gradionicu prema nekom selu, našao bi sredstva, pa ostalo selo kako dođe po listi prioriteta, a ne bi jedno krpio rupe, to sigurno ne bi radio. I isto bi napravio listu prioriteta kojemu je selu najpotrebitija voda, udaljenim, dakle skuplje dođe voda. I znači sve se napravi kroz listu prioriteta i za asfaltiranje kompletne dionice kroz selo i dovođenje pitke vode u to neko selo. Hvala lijepo, imamo li pitanje?